Hej, zanima te gastronomija, poslovno upravljanje, sportska akademija ili samo želiš studirati uz more? Brucoši. Sve je poznato i opušteno. Kod nas nisi samo broj, a čak i šalice imaju svoje ime. Bez brige si ovdje. Svi se znamo. Dio si ekipe, na nastavi, ali izvan nje. Budi dio projekta. Uz ovakva znanja ostvariti ćeš karijeru koju si oduvijek želio. Uz sportsku ostvari i poslovnu karijeru. Naš partnerski odnos studenata i profesora garancija je tvojega uspjeha. Sorice, prostite, gdje si malo snimiti? Kat niže, kolega. Hvala. Molim. Udruga nam je osvojila prvo mjesto. Vi ste ekipa? Šta kažeš, da ponovimo malo za kolokviju? A?